Cijenjene dame i gospodo, dobro večer i dobrodošli na deveti susret pod geslom U početku bijaše riječ. Kao i do sada u razmatranju Ivanova evanđelja, stručnu nam pomoć pruža dr. Tonči Matović, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Moje ime je Petar Barun, za one koji ne znaju. Večeras, prema najavi, imat ćemo 11. i 12. poglavlje. Bijaše neki bolesnik Lazar iz Betanije, iz sela Marije i sestre Marte. Njezin dakle brat Lazar bijaše bolestan. Sestre stoga poručiše Isusu: Gospodine, evo onaj koga ljubiš bolestan je. Kad je Isus čuo za njegovu bolest, ostade još dva dana u onome mjestu gdje se nalazio. Istom nakon toga reče učenicima: Pođimo opet u Judeju. Kažu mu učenici: Učitelju, Židovi su dosad tražili da te kamenuju, pa da opet ideš onamo. Lazar, prijatelj naš, spava, no idem probuditi ga. Rekoše mu na to učenici: Gospodine, ako spava, ozdravit će. No Isus to reče o njegovoj smrti, a oni pomisliše da govori o spavanju, o snu. Tada im Isus reče posve otvoreno: Lazar je umro. Ja se radujem što ne bijah ondje, i to poradi vas, da uzvjerujete. Nego pođemo k njemu. Na to Toma, zvani blizanac, reče suučenicima: Hajdemo i mi da umremo s njime. Kada Marta doču da Isus dolazi, pođemo u susret, dok je Marija ostala u kući. Marta reče Isusu: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Ali sada znam, što god zaišteš od Boga, daće ti. Kazao je Isus: Uskrsnit će brat tvoj. A Marta mu odgovori: Znam da će uskrsnuti u uskrsnuću u posljednji dan. Reče je Isus: Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, ako i umrije, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li u ovo? Odgovori mu: Da, gospodine. Ja vjerujem da si ti Krist, Sin Božji, onaj koji dolazi na svijet. A njezina sestra Marta dođe onamo gdje bijaše Isus i kad ga ugleda, baci mu se k nogama govoreći: Gospodine, da si bio ovdje, brat moj ne bi umro. Kad Isus vidje kako plače ona i Židovi koji je dopratiše, potresen u duhu i uzbuđen, upita: Kamo ste ga položili? Odgovoriše mu: Gospodine, dođi i pogledaj. I zapaka Isus. Na to su Židovi govorili: Gle, kako ga je ljubio. A neki između njih rekoše: Zar on koji je slijepcu otvorio oči, nije mogao učiniti da ovaj ne umre? Isus onda ponovo potresen pođe grobu. Bila je to pećina, a na nju navaljen kamen. Isus zapovjedi: Odvalite kamen. Kaže mu pokojnikova sestra Marta: Gospodine, već zaudara, ta četvrti je dan. Kaže joj Isus: Nisam li ti rekao, budeš li vjerovala, vidjet ćeš slavu Božju. Odvališe dakle kamen, a Isus podiže oči i reče: Oče, hvala ti što si me uslišao. Ja sam znao da me svakda uslišavaš, no rekoh to zbog nazočnog mnoštva, da vjeruju da si me ti poslao. Rekavši to, povika iza glasa: Lazare, iziđi. I mrtvac iziđe. A neki od njih odu farizejima i pripovjede
što Isus učini. Stoga glavari svećenički i farizeji sazvaše vijeće, govorili su, što da radimo? Ovaj čovjek čini mnoga znamenja. Ako ga pustimo tako, svi će povjerati u unj, pa će doći Rimljani i oduzeti nam ovo mjesto i narod. A jedan od njih, Kajfa, veliki svećenik one godine, reče, vi ništa ne znate. I ne mislite kako je za vas bolje da jedan čovjek umre za narod, nego da sav narod propadne. Evo kratka tišina, pa ćemo onda preći na 12. poglavlje. Pashe dođe Isus u Betanu, gdje bijaše Lazar, koga je Isus uskrisio od mrtvih. Ondje mu prirediše večeru, Marta posluživaše, a Lazar bijaše jedan od njegovih sustolnika. Tada Marija uzme libru, prave, dragocjene, nardove, pomasti. Pomaže Isusu noge i otara ih svojom kosom. I sva se kuća napuni mirisom pomasti. Na to reče Juda Iškariotski, jedan od njegovih učenika. Onaj koji ga je imao izdati. Zašto se ta pomast nije prodala za 300 denara i razdala siromasima? To ne reče zbog toga što mu bijaše stalo do siromaha, nego što bijaše kradljivac. Kako je imao kesu, kradom je uzimao što se u nju stavljalo. Na to Isus odvrati, pusti je. Neka to izvrši na dan moga ukopa, jer siromahe imate uvijek uza se, a mene nemate uvijek. Kad je sutradan silan, svijet koji dođe na blagdan čuo da Isus dolazi u Jeruzalem, uze palmove grančice i izađe mu susret vikahu. Hosana, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, kralj Izraela. A među onima koji su došli klanjati se na blagdan bijahu i neki Grci. Oni pristupe Filipu iz Betsaide, Galilejske, pa ga zamole. Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i kaže to Andriji, pa Andrija i Filip odu, kažu Isusu. Isus im odgovori, došao je čas da se proslavi sin čovječi. Zaista, zaista kaže vam. Ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat brod. Ko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život, na ovome svijetu sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj otac. Duša mi je sada potresena. I što da kažem, oče, izbavi me iz ovoga časa. No zato dođoh u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. Evo, dragi prijatelji, sestre i braćo, sve vas od srca pozdravljam. Neka uvodna misao bude zadnja rečenica Ivanovog evanđelja. 21:25. A ima još mnogo toga što učini Isus i kad bi se sve redom popisalo, sav svijet, mislim, ne bi obuhvatio knjiga koje bi se napisale. Sad jedno spontano pitanje se nameće. I ova Ivanova izjava kojom zatvara knjigu svoga evanđelja stoji pod nadahnućem. Zaključana je svetim pečatom Božje riječi. I ona zbog toga spontano nameće pitanje po kojem je to kriteriju onda Ivan izabirao što će staviti u ovu jednu ipak napisanu knjigu. Ukoliko
napisati sve što je Isus učinio i sve što je izgovorio, značilo bi, naravno, u ondašnjem poimanju, to razumijemo, ne u današnjem kad imamo tiskare, kad imamo tiskano pismo, nego u ondašnjim razmjerima doista razumijeti da bi se napisale knjige koje ne bismo mogli nabrojati. Kako iz tog mnoštva događaja, mnoštva iskustava, mnoštva riječi, došli smo na ovaj izbor. Ovo pitanje postavljamo dakako u kontekstu vaših propitivanja, suza, plaća, dakle pokazivanja tih raspoloženja. Nesumnjivo da se u tom Isusovom javnom djelovanju učenika koji su išli za njim, koji su ga izbliza promatrali i gledali, moglo zapaziti i to da je stjecao neke prijatelje. I tu ne samo pojedince, nego cijele obitelji. Da se u tim obiteljima lijepo i ugodno osjećao očito. Da je čak se razvijao osjećaj ljubavi, prihvaćanja, razumijevanja, kao što je to evidentno ovdje slučaj sa ovom obitelji iz Betanije, jedno malo mjestašce nedaleko Maslinskoga vrta ili Maslinske gore, koja je onda na odlasku ne tako daleko od samoga grada Jeruzalema, jer znamo da je Isus u noći uhićenja sa svojim učenicima odšetao u taj Maslinski vrt. I jedna od tih, rekoh, obitelji s kojima je očito izgradio jedan odnos dubok, toliko dubok da onda radosni trenuci uzrokuju radost, poskakivanje duše od radosti, a bolni trenuci naravno uzrokuju poskakivanje duše od tuge. I naravno, kako bismo mi mogli razumjeti ovo što ja govorim kad mi ne bismo imali osjećaj? Što bismo mi razumjeli od toga da duša poskakuje od radosti kad ne bismo imali iskustvo i sposobnost radovati se, i suprotno, što bismo razumjeli kad ne bismo imali sposobnost tugovati, žaliti? Tako da, nesumnjivo, Ivan, evo, će nas vratiti i on na ono što mu nije bio prvotni izvorni interes, a to ono što mu jest, to smo vidjeli od samog prologa, to je vječna riječ očeva koja je u punini vremena postala tijelom u Isusu iz Nazareta. Vjera u vječnu riječ očeva, u drugu božansku osobu, u Sina Božjega, u onoga koji je isto bitan s Ocem, koji je jedan s Ocem, koji je došao, koga je Otac poslao, koji vrši očevu volju. I dakle, to plesti s jedne strane, to je taj Sin Božji, to je ta utjelovljena vječna riječ koja je postala tijelom, koja prosvjetljuje, koja daje život, koja je izvor svega života, sve istine, sve milosti u njemu. I naravno, na to
on je sin, on je došao, on je poslan. Evo, istaknuti to jedinstvo, tu prisnost, tu duboku prisnost, njezina dubina seže do mjere koje nam duh omogućava spoznati, a znamo da nam duh omogućava spoznati same dubine Božje, pa prema tome ta dubina je dubina Božja, to je ta intimna, neraskidiva veza između oca i sina, Bog kojemu se on obraća kao ocu i on koji se nama očituje, objavljuje kao sin kojega je otac poslao u ovaj svijet. I to je, vidjeli smo, hodajući sad po ovom zanimljivom, uzbudljivom na mjesta, provokativnom, na mjesta nerazumljivom tlu Ivanovog evanđelja, to je fokus. To je. Dakle, nije to zaokupljeno, dakle, da se gubimo u pojedinosti. Ali one služe upravo tome. I bez tih pojedinosti, kako bismo došli do toga? Kako bismo mi doprli do onoga što je Ivanu na srcu nama posvjedočiti, nama prenijeti, nas vjerom uvjeriti? Neka zanimljiva tvrdnja. Evo, da je Isus vječna riječ očeva utjelovljena, kako su govorili crkveni oci, umalenjena, tako se umalila, koja je i sama sebe lišila svoga božanstva, to znademo iz Pavlova himna, da je samog sebe oplijenio, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan obličjem, čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do onoga što započima u 12. glavi, a to je sada ta muka. To je taj posljednji boravak u Jeruzalemu, gdje se otvara veliko poglavlje, a to je, uočili ste to svi, i to je naravno logično, takva je kompozicija evanđelja, da je Ivanu na srcu upravo ovo. Vjera u Sina Božjega, vjera u Isusa koji je Sin Božji, vjera u jedinstvo Oca i Sina, nadoći će na to i paraklet, duh branitelj, duh Božji, dakle najdublje tajne, najskrovitije tajne kršćanske vjere, no ono u čemu se ta vječna riječ očeva, taj Sin Božji pokazuje u svojoj božanskoj raskoši, u svojoj naklonjenosti čovjeku, razlog zašto je on došao tu, jest jedan i jedini, a to je spasenje. To je spasenje. Evo i tu 12. poglavlje Ivanovog evanđelja na neki način nastavlja tu Ivanovu priču, ali istovremeno kao da i otvara, okreće jednu novu stranicu Ivanovo evanđelje, a to je sad ćemo promatrati Isusa u toj nazovimo tako raspri, osporavanju, nijekanju, prijetnjama, gdje ćemo vidjeti u nastavku prekrasnih još molitava, prekrasnih nagovora, prekrasnih ohrabrenja, prekrasnih prekrasne duhovne hrane za njegove učenike, tako i za nas. No, u svakom slučaju, to je taj sada put spasenja koji nije, ako su ovi prigovorili, pa u čemu je problem ako je mogao oživjeti Lazara ili ako je mogao slijepcu vratiti vid,
dakle, na takva pitanja njegove moći u kojoj se objavljuje suverena Božja moć, koja je neusporediva, koja nema premca, kojoj se mi ne možemo s nijedne strane približiti, jer doista se radi stvarno o božanskoj moći. Što bismo mi sa nekim kadaverom ovdje? Što? Što bismo ga dalje mrcvarili? Mi bismo ga raskomadali, od toga ne bi bilo ništa. Evo. Dakle, u toj nekakvoj slici, ilustraciji pokazuje se sva naša nemoć. A s druge strane, u događaju Lazarova uskrisenja pokazuje se ta suverena Božja svemoć kojom Isus raspolaže. Kojom on, upravo kao sin Boži, on koji je od oca izišao, on koji vrši, hoće volju, može izvršiti. I kako je onda moguće da takav, sad stojimo pred tom velikom tajnom, tim velikim paradoksem, i u tom, to je jedan od ključnih paradoksa kršćanske vjere uopće. I taj paradoks osvjetljava sva pitanja. I pitanje od ostraga gospođe Barun, je li kada on nad nama plače, a kad se nad nama raduje, upravo kao što su paradoksalna pitanja, tako se na njih mora odgovoriti paradoksalno. Taj koji vraća slijepcu od rođenja vid, taj koji oživljuje mrtvaca, vraća ga u život, taj, takav, koji nama objavljuje svoju suverenu božansku svemoć, pokazat će nam način na koji zapravo on to stvarno čini. Da će se ta svemoć pokazati u svoj njenoj nemoći. I to je to čudesno što nas uvijek iznova razoružava, što nas uvijek iznova ostavlja zatečenima, što nas uvijek iznova na neki način uči poniznosti. Ono što je učinila i Marta kad je svratio tamo u Betaniji, da mu je pomašću pomazala noge. Inače, noge su se najprije prale, jer nogama se gazilo u prašinu, noge su najprljaviji dio našega tijela, higijenski su najproblematičnije i ovakvom gestom se tamo nije pristupalo. Ne. A ipak, evo, evanđelist Ivan nam daje svjedočanstvo da je ta žena Marta, Marija, oprala, namazala uljem, pomašću, što je već aluzija na ono konačno, krajnje mazanje, i to samo noge, i to da kako samo onaj dio ovaj za koje rekao smo da je da kako najproblematičniji, i kosom otirala nogu. Evo, ta gesta ovaj pokazuje da mi ne možemo pred Isusom nego pasti nice, pokloniti se njemu, i to je jedino, evo, što mi možemo kada povjerujemo u Gospodina njemu učiniti. Tako pasti nice pred njim i sa onim najljepšim, najboljim, to je taj miomiris, to je to otjerati neugodnosti,
fiziološke, higijenske i spustiti se dolje na najniže i pasti nice. Evo, to je ta gesta poniznosti, radikalne poniznosti, neshvatljive poniznosti koja je moguća upravo ta radikalnost, ta neshvatljivost se pokazuje upravo u ovoj gesti Marijinog pomazivanja Isusovih nogu i brisanja vlastitom kosom. To je ta poniznost. Slažem se sa činjenicom da uskrsnuće je poput zgoditka u nekoj basnoslovnoj cifri na nekoj igri na sreću. Kada povjeruješ u uskrsnuće, onda zapravo cijela Biblija je doista objava Boga, cijela Biblija je sebe priopćenje Boga nama ljudima, cijela Biblija postaje Božja riječ koja cilja upravo na taj događaj, na tu puninu, na to, na taj, možemo tako reći, sveti pečat cjelokupne objave, a to je Kristovo slavno uskrsnuće, koje znači biti mrtav, ne klinički mrtav, ne polumrtav, ne umrtljen, ne u komatoznom stanju, ne u trajnom vegetativnom stanju, nego biti mrtav i ustati živ. Dakle, mi možemo se i Bogu hvala da je danas možda netko ovdje i sjedi ko može zahvaliti reanimacijskoj medicini, da nije s onu stranu života, nego još uvijek s ovu stranu života. Nije to medicina znala od početka, trebalo je poznavati malo dublju i obuhvatniju fiziologiju i funkcioniranje dvaju osnovnih organskih sustava koji su uvijek figurirali kao izvori kriterija ili izvori znakova za ljudsku smrt, a to je kardiorespiratorni sustav. No, danas mi kad stojimo nad friško umrlom osobom, onda naravno moramo biti oprezni sa vremenom u kojem ćemo utvrditi da ona stvarno jest mrtva. Hoćemo reći samo tu činjenicu da ovdje nije pitanje je li se radilo o vraćanju Lazara iz nekakvog takozvanog kliničke smrti ili iz nekakvog drugog stanja koje još uvijek nije smrt, nego se doista radilo o uskrsenju, odnosno o oživljenju. Naravno, da je ispravno primijećeno i to kako je moguće da je ovaj uskrsnuo prije nego što je uskrsnuo sam Gospodin, u kojemu svi uskrsava. Moguće je na isti način na kojemu je i blažena djevica Marija prije nego što je se i sam Sin Boži utjelovio i prije nego što je živio i prije nego što je umro i bio pokopan i uskrsnuo, mogla je biti njegovim zasluga očišćena od ljage istočnog grijeha, što nam je istina vjere. U tom smislu nema nikakve rasprave da sam čin kojega Gospodin čini, znamenje, čudo, jest vratiti Lazara iz smrti u život. Ali ga naravno nije izveo iz smrti u vječni život, nego ga je izveo iz smrti u ovaj život. Pa se on naravno opet vratio u svoju smrt kad je nadošla i kroz tu istu smrt je prešao naravno u vječni život. Dakle, ovdje se radi o tome da znamenje, čudo oživljenja, uskrisenja Lazarova
u sebi sadržava upravo tu činjenicu. Mrtva čovjeka je vratio u život. Ali mi koji smo onda na temelju ovog događaja osvjedočeni da doista smrt više nama ne kraljuje. Ona više nama ne gospoduje. Upravo kao što je u razgovoru sa Martom utvrdio, tko vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. Ja sam uskrsnuće i život. Ja. Dakle, on, osoba, Isus Hriste, koji ima milost da mu se ta osoba nastani u život i da može 24 sata usprko svim nasrtajima sumnji, usprko svim poteškoćama, usprko svim lažnim i katkada i zamamnim ponudama svijeta ostati vjeran osobi Isusa Krista, on zna zapravo da ta osoba mu garantira taj vječni život. I svaki od nas zna da vječni život u nama je već sada nastanjen. Jer vjera kojom se nastanjuje onaj koji jest uskrsnuće i život, ista ta vjera jest ona koja u nama nastanjuje to uskrsnuće i taj život. Evo. I naravno da vjerujemo u život budućega vijeka, ali je vjerom taj život budućega vijeka već ovdje i sada u nama nastanje. I koji uspijevamo, evo, 24 sata na dan u bilo kojem stanju našega života ostati privrženi vjerom Isusu Kristu, tako nam onda uskrsnuće kao velika tajna, kao veliki izazov i kao velika provokacija na neki način biva dano upravo u tom što Isus jest za nas, tko on jest i u njemu mi pronalazimo odgovor, rješenje, razrješenje tih dvojbi, tih nerazumijevanja, tih provokacija koje samo uskrsnuće nama donosi. Jer on jest jedini koji je uskrsnuo, on je prvina usnulih i prvina uskrsnulih, on je prvi među mnogom braćom koji je ustao od mrtvih i to suverenom Božjom moći koji ga je digo iz smrti u život i to njegovo, naravno, uskrsnuće, pravo i istinsko uskrsnuće, to je taj prolaz kroz smrt, to je iznutra je smrt onemoćao, iznutra joj je zapravo dokinuo onaj žalac. Ona je kao kad se papkara ovdje iza samim ubodom pa i vrška noža koji može biti debeo kao igle, ako se pogodi dobro, on samo dolje se pruži. Naravno, ne još mrtav, jer je krv još vrela, ali jednostavno ga totalno ga onemoća. To je kad Pavao kaže, gdje je smrti žalac tvoj? On je taj žalac, on je smrt obeskrijepio, onemoćao, jednostavno je smrt iznutra razorio. I kršćanin, kad gleda u smrti, ne gleda u oči, ne gleda nešto što je zastrašujuće, nego gleda nešto što je pobjeđeno, što je onemoćalo, što nema snagu, da kako nas liturgija ispraćaja uči, mi zbog neizbježne smrti tugujemo, zapravo mi ne tugujemo zbog neizbježne smrti. Jer onda ne bi se trebalo ni rađat, a mi još uvijek navijamo, udajte se, ženite se, rađajte djecu i to, rađate žive mrtvace i to će sve pomrijet. To nema smisla. Dakako, dakle, u tom kontekstu na taj način uopće pristupati, nego znamo da svi koji se rode, svi koji se začmu i svi koji se rode, rađaju se za život vječni. I da taj život koji je nama dan, ovaj život kojega mi svatko osobno, individualno živimo, znademo da taj život će se nama promijeniti, nikome se taj život neće oduzeti.
nego će se preobraziti, će se na taj jedinstveni način snagom Kristova uskrsnuća, snagom Kristove pobjede nad smrću i mi ćemo prijeći u život. I to je zapravo na ovaj način rečeno, skraćeno rečeno da kako je sam temelj naše kršćanske vjere. I znademo i to da smo svi već sada, kao što rekoh, vjerom dionici ove stvarnosti. Mi smo u krštenju, koji je osnovni, temeljni, inicijalni sakramenat vjere, krštenja bez vjere nema i ne može ga biti, mi smo s Kristom sukopani u njegovu smrt i zajedno s njime smo uskrsnuli na novi život i u nama živi taj novi život. Evo, vidite, teologija, katekizam, nauk o uskrsnuću zapravo već ovdje pronalaze svoju podlogu, svoju inspiraciju, 11. Ivanova glava. I uvjeren sam da on koji sada u duhu je s nama ovdje, pa i da fizički tamo sa strane sjedi, kaže upravo sam to htio. Htio prenijeti tu da dobijemo i kroz ovaj događaj Lazarova uskrsenja, da dobijemo još jednu novu potvrdu, još jedno novo ohrabrenje, još jedno novo nadahnuće za ono što naša kršćanska vjera jest, iz čega ona izvire, a to je iz Krista raspetoga i uskrsloga, pobjednika nad smrću, nad grijehom, nad zlom, nad zakonom. I sada, kad ostavimo tu priču iza sebe, jasno da nam onda moramo primijetiti, evo Ivanu je to da li promaklo ili nije, ali nije mu bio interes pokazati da Isus osjeća i da Isus suosjeća. Zato sam pročitao onu zadnju rečenicu, a da je opisao sve koje je volio, a da je opisao sve obitelji koje je susreo, a da je opisao sve gdje bi tome bio kraj. Gotovo da bi u nama samo rasplansavao ljubomoru, a zašto nije svratio u moju obitelj, zašto išao u ovu obitelj. Naravno, ovdje i Marija i Marta i Lazar i ta obitelj iz Betanije, oni su sretnici jer su evo zabilježeni, no možda i ne treba im pridavati veću važnost od one koju ima i Pilat, Puncije Pilat u nicejsko-carigradskom vjerovanju. Evo, oni služe da bi nam pokazali da Isus voli, da Isus ljubi, da Isus pati, da mu je žao, da plače, da se srdi i da doista su sve naše ljudske situacije u kojima mi, nama biva namamljena suza ili nama biva namamljen smijeh, iste one situacije kojima koje njemu mame suzu nad nama i koje nama, njemu mame smijeh na svome licu. On se s nama smije i on zajedno s nama plače. I evo, žao nam je ako je nekada u tradiciji bilo da na licima, pogotovo naših uzvišenih, i samoga gospodina, pa i blažene djevice Marije, nema izraza. To su ovakva lica. Niti se smiju, niti plaću, niti osjećaju, niti suosjećaju. To je očišćeno, oljušćeno od svega, naravno, ljudskoga. Ivanu je, naravno, pretpostavka da on jest čovjek i to nije Ivanu na srcu nama pokazati, ali evo, provuklo mu se i ovdje da kaže, evo vidiš, ali je i zaplakao i bio je tužan, jako tužan, potresen ono do kraja. Vidiš sada, možemo postavljati pitanje da li je u većoj mjeri bio potresen jer je Lazar umro ili je jer mu se biće naprezalo božanstvom jer je morao izvršiti to veličanstveno Božje djelo, a to je čovjeka vratiti u život iz smrti. Grci, i to je zanimljivo i dobro je primijetiti, nebitno je koji su ovo Grci, ali je bitno ono što ste vi uočili,
da pored sveg zadovoljstva svojih državnih, poludržavnih i van nedržavnih bogova i božanstava, još uvijek ljudi iz tog ambijenta dolaze i traže Krista. Ovi Grci ovdje koje Ivan spominje zapravo su poput onih mudraca koji su kod Luke došli s istoka pokloniti se novorođenome kralju. Evo, ista je to zapravo poanta. Jedan da umre za narod ili da bude sam narod, taj Kajfon, to Kajfino proročanstvo, da li se ono odnosi na trenutnu situaciju ili zapravo pokriva cijelu budućnost kojoj i mi pripadamo i kojoj pripada sve ono što će se dogoditi, nesumnjivo da takva jedna misao i takva jedna izjava stoji. Jer mi znademo da su upravo po primjeru ovoga što se spremalo našem gospodinu i na neki način svi gospodinovi mučenici, svi oni koji su pogotovo u danim složenim situacijama bili spremni dati svoj život, položiti svoj život iz vjernosti gospodinu. Na neki način uvijek žrtva za narod, da bi se sačuvala neka veća, pada mi na pamet, i naš blaženi Alojzije Stepinac i njegova žrtva, što je čuvao to šake jada, koju mi zovemo biblijski govoreći, na koju mi zovemo taj hrvatski narod, u kojemu je ta katolička crkva se naselila od prvog dana, od kada su se tu pojavili, i zapravo su započeli svoju samobitnost europsku, kulturnu, narodnu, upravo u krsnome Zdencu, i ona je to odnjegovala i dovela je dotle. Evo, to jednostavno sačuvati. Jasno je da je netko isto zaključio, bolje je njega likvidirati nego se razračunati sa cijelim hrvatskim narodom, iako su nam se naravno razračunali sa najboljim dijelom hrvatskog naroda na križnim putovima i na Blajburgu. To nam je jasno da nije puno pismenih i učenih ostalo u hrvatskom narodu nakon te 45. godine. Ali je Stepinac nesumnjivo ispunio ovaj kriterij, makni njega, i time smo zastrašili najbolji dio u tom narodu, najvitalniji vitalni dio tog naroda, a to je crkvu. Nju smo prestrašili, obezglavili, frustrirali, ponizili, i onda će nam biti lakše dalje manipulirati. Znamo kako su stvari išle daleko i kako su išle dalje. I ja ću biti svoj. I znamo da se s time mi nikad nismo ozbiljno suočili. Kod nas u Hrvatskoj krvnik i žrtva i dalje sjede za istim stolom i žrtva mora slušati krvnika kako ga i dalje ponižava. Evo, to je ta naša nacionalna hrvatska deformacija. Pa ja se pišem u državljanstvo i narodnost Hrvat, Hrvatsko. Hvala na pozornosti.